Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, dobar vam dan i dobrodošli u novo izdanje emisije Nacionalne manjine. Danas u gostima imam jednu prekrasnu mladu damu i jednog prekrasnog gospodina. Naravno, razgovarat ću o 13. konvoju mladih Bošnjaka Republike Hrvatske i njihovih prijatelja pod nazivom Da se nikada ne zaboravi. Prvenstveno u studiju pozdravljam gospodina Kemala Bukvića ispred Vijeća Bošnjačke nacionalne manjine. Lijepi pozdrav, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, lijepi pozdrav tebi, Hana, i gledateljima Zejan televizije. 13 punih godina prekrasne priče zapravo konvoja mladih Bošnjaka i njihovih prijatelja. Ako se dobro sjećam, prošle godine smo razgovarali, zapravo velika je zainteresiranost ljudi koji nisu Bošnjaci, koji žele otići u Srebrenicu, u Potočare, koji žele vidjeti i upoznati strahote koje su se dešavale 90. godina upravo na tom području. Točno tako. Ljudi žele na licu mjesta da dožive sve te priče s televizije, s ulice, iz kafića o genocidu u Srebrenici. I nakon sata povijesti mnoge stvari im brzo legnu. Mm-hmm. Mi nastojimo doduše dobro pripremiti teren. Jedan dio je onaj dole u Srebrenici da imamo program i u Vratuncu za sve sudionike konvoja, a drugi je da ovdje surađujemo dosta kvalitetno sa zagrebačkim gimnazijama. I neki dan smo imali u ministarstvu školstva razgovor sa 9 ravnatelja i zamjenicom gospodina Ivice Lugrića, gospođom Katarinom Milković. To znači gradski ured za gradski obrazovanje. Ured, da, za obrazovanje. Teško da smo išli na ministarstvo, ministrica, nešto nije dobro. Gradski ured, da, točno. I fino smo to prezentirali. Bilo je nas troje. Ekrem Bećirović, koji inače rođeni Srebreničanin, profesorica Remzija, koja je vezana bila za taj esej. Ja normalno kao jedan od organizatora, zapravo nas dvojica učimo, ako ćemo staviti ruku na srce, mi svi ti 13 godina smo najviše upleteni u tu priču. Ekrem čak prve godine nije bio ni vijećnik, ali je svoj dio posla odradio 100%. Tako da tu priču nastojimo, bar dok smo mi živi, vući, gurati, da ljude dovedemo na lice mjesta i mi, kako si sama rekla, mi imamo već preko, ako nas ide 400, mi imamo preko 200 ljudi koji su nebošnjaci, nisu muslimani i tako. Znači sve nacionalne manjine, većinski narod, apsolutno, su dio, sastavni dio konvoja i ja ne mogu zamisliti ovu priču bez drugih. Da mi idemo sami, to mi je nešto bilo bi mi prazno. Ali evo, 13 godina. Što kažu svaki puta kada se vratite? Pa gledajte, mi imamo u svakom konvoju za svaki autobus, ako ide 8 autobusa, mi imamo 16 ljudi koji su raspoređeni po autobusima, znači vođa autobusa i njegov zamjenik. I nastojimo malo uvesti priču do Tuzle. Jer kad krenemo krećemo recimo 11. To je petak u 16 sati, do Tuzle je lijep komad puta i pomalo s ljudima razgovaramo o tome, ne previše, jer nas zanima feedback. Mm-hmm. Kad se vraćamo, onda njima damo mikrofon u ruku da oni iznesu svoje dojmove. Normalno, puno je tad više empatije, tišine, suza, ljudi pričaju. Naravno, mlade to zna dobro strest. Jer se nađu pred Osobno zidom. Osobno znam da nakon mog posjeta Srebrenici na 19. obljetnicu genocida u Srebrenici, 3 dana nisam baš mogla funkcionirati i nekako sve one slike koje smo imali prilike vidjeti i kadrove i Srebrenice, što jedno je kad vidiš preko televizije, drugo je kad dođeš u Srebrenicu i kad to zaista doživiš, doslovno nekako 3 dana si njem. Njem si od boli, njem si od cjelokupne tragedije koju si vidio i od svih onih silnih nišana koje vidiš i nažalost majki, nana, koje upoznaš tamo i koji kažu da su došli svoje obitelji, a zapravo su došli na poluprazne mezare. Mi smo još u sklop konvoja ubacili i Bratunac. Ja stanemo jedan sat vremena u Bratuncu, to je nekih recimo
5 km od Potočara, i svratimo tamo na spomen mezarje, gdje nas sačekaju majke, žene, bratunca i podrinja, predstavnici vlasti, Bošnjaci koji su vlasti, jer ovih drugih nema. Iako u Bratuncu ima masu tih ljudi, tih ratnih zločinaca, kojima još uvijek ovako, mislim, da kapa krv s ruku, ali izađemo, obiđemo sve to, čujemo majke, s njima se razgovara i mi znamo nekad ponešto reći, položimo ljiljane, jer nosimo ljiljane sa sobom iz Zagreba i nastavimo put Srebrenice, odnosno put Potočara, gdje nas sačekuje ona dolina Nišana i onda imamo tamo program od sata povijesti pod Musalom koji drže oni koji su preživjeli cijeli taj genocid do programa koji se odvija u tvornici akumulatora, znači filma izložbe i ono što dođe na kraju, što je, kako si sama rekla, vrlo bolno, ti razgovori sa majkama Srebrenice. Ja idem bar dva puta godišnje u Srebrenicu i nikad čovjek ne može ostati ravnodušan. U vodstvu sam ovoga ultramaratona Vukovar-Srebrenica koji trče naši branitelji, svi odreda i Boga mi se svi svake godine dobro isplaču kada se dotrči u Potočare. Sami razgovori s majkama kad one to pričaju iz duše, ono što su vidjeli, što su doživjeli, jer su ostale bez gotovo cijeli obitelj. Imate sela gdje nema, gdje jedno dijete ostalo možda živo ili nema nikoga. Pogotovo nema muških glava. Mnoge majke, što je mene nekad pogađalo, jer nije mi bilo jasno kad smo razgovarali s njima, da kad žena kaže ja čekam samo da mi se nađe ruka od mog, dio tijela od mog sina, da ga sahranim i onda mogu umrijeti. Čovjek to, inače samo pomisao da roditelj sahranjuje dijete, čovjeka dovodi u jednu situaciju da se dobro mora razmisliti, inače kako živimo danas život, a ovi ljudi su dole preživjeli, jer sama činjenica da dole stoji brojka 8372, mnogi se boje da ta brojka nije manja od 10.000, do sad je ukopano 7.119 osoba koje su nađene u 514 grobnica. Sama ta činjenica govori koliko je zlo bilo tu teško, malo je reći zlo. 514 grobnica je nađeno 7119 ljudi. Znači, to su bile one primarne sekundarne grobnice kad se kidalo, pazite, dio grobnice je bio u Srbiji, a većina je bila s ove strane Drine, znači lijeve u Bosni i Hercegovini. I treba s tim živjeti. Pazite, treba živjeti i žrtve, a Boga mi treba živjeti i oni koji su zlo to počinili. Nekad smo dobijali informacije i komisija za istragu ratnih zločina, a dole u Bosni dosta informacija o sami Srba koji nisu mogli jednostavno to preživjeti, spavati. Danas je manje tih informacija, ali još uvijek ima puno ljudi, jer ta priča o toj brojici, na kraju krajeva mi obilježavamo 24. godinu stradanja genocida zapravo u Srebrenici, a znamo da sve majke i žene nisu pronašli svoje najmilije, najdraže. Iako one nikad, pazite, ne kažu mrtvi su, nestali su, oni se još uvijek nadaju. Ovi majke koji su žive... Nada je nešto što im ne mogu oduzeti. Ne, to im ne mogu uzeti, to je sigurno. I one se nadaju da će možda jednog dana neko zakucati na njihova vrata i da će u tome prepoznati svog supruga, svog sina ili ne znam koga. Prije nego što krenemo na ovaj natječaj, ja bih samo htjela gledateljima reći da brojka od 8372 je velika brojka. Probajte zamisliti toliki broj ljudi koji samo nestane. Koji nestane i koliko je obitelji uništeno, a da biste to pokušali razumjeti, jer to zaista ne može niko razumjeti da je čovjek u stanju napraviti to drugom čovjeku, morate otići u Potočare, morate otići u Srebrenicu,
jer tek onda ćete shvatiti značenje riječi bol se može rezati nožem, osjetiti u zraku, jer to je ono što možete osjetiti kada dođete na to mjesto. Isto tako, vi ste uspjeli organizirati dakle, jedan literarni rad, odnosno natječaj koji će biti za najuspješniji literarni rad, točnije esej napisan, a da bude potaknut tragedijom u Srebrenici. Koja je to godina po redu? To je negdje peta godina. Uh-huh. Po redu, možda i šesta. Kako smo, eto, krenuli s tom pričom, jednostavno da taj malo, ovaj, cijeli taj projekt naš, ja bih rekao, oplemenimo. I ima djece koja su gimnazijalaca, pogotovo. Oni vrlo rado pišu. Nagrade su, neko kaže, simbolične, mi kažemo solidne, jer prva nagrada je 1300 kuna, pa onda 1700 kuna. Tako da su djeca zainteresirana, ima dosta dobrih radova. Mi imamo želju da dobijemo što više tih radova, da bi jednog dana, možda na kraju ovog mandata, štampali knjigu o svih tih dječjih radova, ako mogu reći dječji, jer to su za mene djeca, jel, pa da to ostane jedan trag, pa da i svako od njih dobije tu knjigu, primjerak da ima za sebe, kao jednu uspomenu, makar možda nije bio ni nagrađen. Jel. Ono što ne bih smio propustiti, ne bih htio propustiti, je da u ovoj cijeloj priči, znači od prvog dana, kad je doktor Muhidinu Alčehajiću naumpalo, poslije naših prvi putovanje, mi smo išli, nije bio konvoj, nego išli smo ovako sami. Današnji muftija Aziz Hasanović je bio vođa puta, pa smo išli jednim autobusom, recimo, i tako. Onda je doktor naumpalo da bi mi mogli složiti konvoj i, Boga mi, svi smo prihvatili i krenuli s konvojem. Evo, do danas idemo, ali od tog prvog dana nas prati naš gradonačelnik, prati nas grad Zagreb i hvala njemu posebno na tome. I ove godine on je pokrovitelj ove cijele priče i možemo mu se obratiti, ma bilo ko se njemu može obratiti za bilo kakav problem. Mi, hvala Bogu, nemamo problema. Sigurnost, što je za nas vrlo važna, je neupitna. I u ovom projektu i onom projektu koji sam spominjao, znači ultramaraton, gdje se trčiti nekih 260 km od Ovčare do Srebrenice, nismo do sada imali u ovih 13, odnosno tamo 8 godina, nikakvih problema. To ako neko digne ti tri prsta, to nas uopće ne dira. Mi dogovorimo na sastanku pred odlazak 11.10. da bilo ko od nas bilo kakvu provokaciju ne napravi ili da ne odgovori na neku provokaciju, ako mu nešto bude kao provokacija. Ja? Tako da smo mirni s te strane, mogu biti mirni roditelji, sve te djece koji idu s nama. Imamo mi i stariji koji imaju želju, dođu ljudi na vrata, ne možete ih vratiti. Jasno. Kao dobri domaćini normalno primite. Važno je napomenuti da je sve što se potroši, znači sve što bi ja rekao džabe, znači od autobusa, lanč paketa, do Tuzle, spavanju Tuzle, kavu možete ujutro kad ustanete popiti besplatno, doručkovati i onda idemo za Srebrenicu, odnosno prvo Bratunac pa Srebrenicu i nakon programa koji imamo u Srebrenici, onda je ručak za sve u Srebrenici u više restorana. Srebrenički je nekad i bilo prvi godina, samo je bio jedan restoran, sa srećom ima ih možda 7, 8, 10 možda, ali mi odabiremo u odnosu na broj, a to je otprilike 400 ljudi, tako da svaki restoran dobije od 50 do 100 ljudi, tako da nema gužve, da svi stignu na vrijeme nešto pojest u miru. Postoje slobodno vrijeme, znači razgledanje Srebrenice, druženje s građanima, razgovori. Postoji kapelica, katolička kapelica u Srebrenici i svi oni koji su zainteresirani, znači bilo koje vjeroispovijesti, mogu otići. Tamo nas sačeka fratar Ninić koji dolazi s nama iz Tuzle i on održi misu i iznese ono što on zna o genocidu u Srebrenici. Ja ću se vama sad zahvaliti jer u drugom dijelu emisije razgovarat ćemo s jednom prekrasnom damom, no prije toga idemo na džingl.
A u drugom dijelu emisije pozdravljam gospođu Eminu Bećirević. Lijepi pozdrav, također ispred Vijeća Bošnjačke nacionalne manjine i dobrodošli. Dobar dan, hvala vam i hvala na pozivu. Prije nego što se podsjetimo malo programu još, ja moram nekako ići u prošlost. Vaša obitelj je iz Srebrenice. Tako je, majka i otac su rođeni u Srebrenici. Porijeklom su od tamo i ja sam vezana bila, znači, do ratnog perioda strašno za Srebrenicu, jer smo svake naša godišnja ljeta provodili smo tamo. Kad je rat počeo, to se nekako stalo i ostala je rupa. Možda nekih 6 godina nismo išli. Onda sam kao djevojčica, već djevojka s 13 godina došla tamo. Sve je nekako bilo malo, prazno. Nije to bilo više onaj moj grad, ono naše selo koje je bilo prije. I od tada se ta želja javila. Vi ste izgubili jako puno rodbine. I sa majčine i sa očeve strane. Mnogo njih je pobijeno. Nema familije u kojoj nije bar im jedan čovjek nestao ili je sahranjen. To je sve utjecalo nekako na mene kroz sve ove godine koje su naknadno došle. I mene oformilo kao osobu ovako kakva jesam dan danas. I sa ovim žarom i željom da ja nastavim cijelu ovu ideju da budem u tom timu koji vodi taj projekt. To je jače od mene jednostavno i željela bi da i moja djeca, na svoju djecu to prenesem, da oni nastave jednog dana mojim putem. To mi je nekako cilj. Za sad to ide jako dobro. Svake godine smo dole bar 2-3 puta, pogotovo ljeti budemo po tjedan dana, tako da nekako to kroz priče. Je li ovo sad neka druga Srebrenica? Jeste. Drugi ljudi, prazne pa Srebrenica. Nema onu emociju i onu atmosferu koja je bila prije. Onu emociju zajedništva, bez da hodeš po gradu, da misliš u koju ću kafić sada ući, da li je to naš kafić ili je druga strana u pitanju. Nekako je sve jezivo, mada ja pokušavam ne gledati tim očima. Ja kad dođem dola, ja sam ispunjena već samim dolaskom na to mjesto. Potočare nekako neću spominjati u tom pogledu, jer tamo kad dođem, što ste rekli na početku, čovjek zanijemi. U potpunosti nestane knedla u grlu, praznina, bol, točno se može rezati nožem. I kad čujete te priče koje sam čula već ove protekle godine i jako sam puno čitala knjiga silovanih žena, žena koje su izgubile i oca, i brata, i muža, i sinove. Tad kao mlađa sam to mogla nekako čitati, ali danas teško. Danas preskačem. Danas majka, jako je teško. Jako teško čitati to, da. I vi ste se odlučili priključiti zapravo ovom programu. Jesam. Imaju razne nekakve tematike koje su predložene da budu dio ovog konvoja. Koje su to? Tematika vezana za te eseje koje su, znači, u tom našem natječaju za najbolji literarni rad. Prijedlog naš je, ja ću pročitati ako može, naravno. Pozivamo, znači, sve učenike i učenice srednjih škola da kroz svoje literarne radove daju osobno viđenje jedne od sljedećih tema. Naravno, tema može biti po slobodnom izboru, ja ću navesti par njih koje smo mi ovako ponudili. Zločin i kazna, pravo i pravda. Druga tema. A kažu da je povijest učiteljica života. Treća. Vukovar, Srebrenica, Darfur, Ruanda. Kuda ideš svijete? Barbarski je pisati poeziju nakon Auschwitza. Jednog utorka u srpnju 1995. godine. 8372 nisu došli. Tražila sam djeda, oca, sina, brata. Ono što sam malo prije i navela ja kroz knjige koje sam čitala. I zaborav ubija. Znači, to je naše ponuđene teme koje, da kako možete vi izabrati, možete dobiti nekakvu možda svoju ideju, viziju. Jeste li čitali vi radove od prošle godine? Jesam. Kako djeca razmišljaju? Kako djeca to vide? Učenici. Iznenadili biste se. Iznenadili biste se koliko su oni zreli, koliko oni razmišljaju. Možda zreli od nekih ljudi koji su naših godina i stariji. Oni to iz neke svoje perspektive promatraju. Mi mislimo da naša djeca ništa ne vide
Moj otac je možda mislio tada da ja ništa ne primjećujem, da ja ne vidim njegove emocije, da ne vidim što se dešava u stanu. U trenutku kad smo vidjeli mog djeda pokojnog na televiziji i u tom trenutku smo znali da je on živ, da je on prešao. A za nikog drugog nismo znali ništa. I taj trenutak kad sam oca vidjela kako je zaplakao, prvi put sam ga tada u životu vidjela takvog. I kad smo ukapali njegovog brata. Te dvije situacije su mi se onako jako urezale. Kad vidite jednog čovjeka od 2 metra snažnog koji je uvijek bio jak, onako, kako bi rekla, prkosan, ponosan, stoički sve podnosio i prošao je stvarno svašta. On mi je uzor općenito u mom životu, ne zato što mi je otac, nego što je osoba koja je više puta kroz život startala ispočetka i uspjela je opet doći na jedan visoki nivo u životu. To treba znati. A to treba znati. I treba znati živjeti treba sa svom boli. Da. Sami ste rekli, iznenadila bi se, vjerujem da čak i ne bi, jer shvatila sam kroz mnoge godine provedene u medijima da zapravo najiskrenije i nekako najbrutalniju istinu ćemo upravo dobiti od djece. Od djece. I u onom trenutku kad mislimo da djeca ne razumiju, zapravo razumiju više nego misli više sami. Dijete je iskreno, dijete ne zna lagati, dijete osjeti emocije. Puno jače nego mi što osjetimo. I osjeti onu dobru stranu, ali i lošu stranu. Kada djeci date mikrofon, kada se vraćate, da. Što kažu? Prvo je tišina. Stanu. Evo, konkretno prošle godine sam ja putovala sa đacima srednje škole Islamske gimnazije tu u Zagrebu. Fascinirali su me. To su znači djeca od 15. do 18. godine koje tako razmišljaju zrelo, koje su uvidjeli neke situacije koje ja nisam još do sad vidjela. Nisam možda tim očima gledala. Ja opet iz svoje perspektive gledam, jesam ja od tamo. Pa s drugim pristupom prilazim. Oni su prvi put došli i vidjeli su toliko dobroga. Bez obzira što su potočari sami po sebi onako jedna tamna, kako bih rekla, tamni oblak nad tim dijelom. Oni su vidjeli opet nekakvo to zajedništvo, pozitivnu energiju. Te žene i majke koje su tamo bile, oni su razgovarali s njima, njih je sve zanimalo. Oni su bili jednostavno ushićeni i sretni što su uopće došli tamo i su imali priliku da se pojave tamo, da ih neko dovede, da to se vide, da čuju cijelu tu povijest tog grada koji je, kakav je kao grad bio prije, kako je to sve prije izgledalo. Oni samo vide sad ovu sliku koja je sada. Oni ne znaju što se tu dešavalo prije, koji je tu suživot bio i jedna divna atmosfera i ti ljudi koji danas više nema. Svaki put pričamo i svaki put se dotaknem onih koji idu u konvoju, a zapravo zanima me i što je s ljudima koji žive tamo, koji svaki put kad vi dođete iznova otvore svoje rane, iznova nekako svoje emocije, moraju servirati na tanjuru, prepričati svoju tragediju, svoju životnu bol i ono s čim nažalost moraju živjeti do kraja života, da njihovih članova obitelji više nema. Nekako čak i ne pričamo o tome. To se već zna, to se osjeti na licu te žene, na njenom pogledu. Djeca ne pitaju? Djeca ispituju, ali procjena opet situaciju koliko i kako smiju pitati. Ta su pitanja dosta onako direktna i baš u bodu gdje najviše boli. Ali odgovori tih žena su dosta onako stoički, one su to već toliko puta ispričale. Ja mislim da su emotivno one ugašene s tim svim što se desilo. Jer drugačije ne bi preživjela. I morate ugasiti dio sebe da bi vi mogli nastaviti dalje živjeti. Njima je drago. Bez obzira koliko im je teško kad mi dođemo i ponovno se to sve otvara, njima je drago što nismo ih zaboravili. Znači, oni znaju da smo mi tu i da će uvijek netko od nas dolaziti, da će ih posjećivati. Njima je to već dovoljna nekakva satisfakcija. I da to nije samo na jedan dan u godini, u 7. mjesecu kada se cijeli svijet pokloni prema Srebrenici. Nego i van tog perioda. Inače, za sve one koje zanima, pismeni radovi se mogu poslati do četvrtka 3. listopada 2019. godine na adresu Vijeće Bošnjačke nacionalne manjine grada Zagreba, Trnjanska 35, 10.000 Zagreb. A propozicije natječaja nalaze se na web stranici www.vbn ili ti Vijeće Bošnjačke nacionalne manjine grada Zagreba, to sve skraćeno, .hr. Za kraj vas moram pitati, ko ocjenjuje radove? Postoji stručni. Stručni, da, stručni tim.
od tri, znači, reći, tri su članovi u toj komisiji koji odlučuju, koji to čitaju, radovi se šalju anonimno. Znači, ne zna se apsolutno tko je pisao, samo se vidi rad i emocija. I na osnovu tog sastavka koji mora imati svoje propozicije da bi prošao kao takav dalje, na osnovu toga se donosi odluka koji radi na kojem mjestu, da li je prošao, tako da postoji stručni tim i komisija koja odlučuje o tome. Ja ću vas zamoliti da sa ovogodišnjim pobjednikom svakako nam dođete u studio i da naravno imamo prilike pročitati rad svim našim gledateljima. Može, dogovoreno. Poštovani gledatelji, bilo je izuzetno teško ovu emisiju odvojiti, vam moram priznati, no svakako novi susret zakazujemo već sljedećeg četvrtka, točno u 14 sati. Još jedan put ću vas podsjetiti da 8372 nije samo broj, to su ljudski životi koji su ugašeni na jedan monstruozni način u Srebrenici te 1995. godine u 7. mjesecu, pa neka se nikad ne zaboravi. Srdačan pozdrav i ostanite dalje uz program Z1 televizije.